Dobra stvar je po meni što nastavnici imaju mogućnost do 67. godine raditi ako žele u školi. Mi se u strukovnim školama pogotovo susrećemo sa problemom da recimo nemamo inženjera elektrotehnike, nemamo inženjera dovoljan broj, odlaze nam ljudi u mirovinu i ovo je neko prijelazno rješenje, ali trajno rješenje će se, ja mislim, morati naći. Mi u ovom momentu imamo naše kolege koji su otišli u mirovinu, ali nam još uvijek rade jer inače ne bi imao tko držati nastavu. Ne bi imao tko držati tu razinu kvalitete nastave, to je bitno.